može li i sunce biti zaljubljeno to malo zvuči neobično jel da ali ja ću vam otkriti kroz jednu jako lijepu pjesmu da i sunce može biti zaljubljeno pa sad ćemo poslušati tu našu pjesmu ja ću vam je pročitati a vi pažljivo slušajte zaljubljeno sunce zaljubljeno sunce to nije nikakvo čudo sunce se kao i svi na svijetu može zaljubiti ludo a u koga? A u koga? U svakoga. Nema toga u kog se sunce zaljubiti neće. U oblake, u rijeke, u cvijeće, u macu dok drijema, u kozicu kad mekeće, u jablane, u krovove, u njive, u koralje što pod morem žive, u sve što raste, u sve što leti, u laste, u leptire. A najčešće sunce bude zaljubljeno baš u ljude. Evo, je li vam se svidjela ova pjesma? Autorica ove pjesme je Vera Zemunić, a naslov je Zaljubljeno sunce. Mislim da sam sad odgovorila na ono pitanje koje sam vam prethodno postavila, može li se i sunce zaljubiti? Naravno da može. Naša autorica kaže da to baš nije nikakvo čudo. Sad ćemo malo promotriti ovu našu pjesmu, pa ćemo vidjeti u koga se to sve može zaljubiti ovo naše sunce. Što kaže? U ovome stihu pita nas, a u koga? U svakoga. Nema toga u kog se sunce zaljubiti neće. Sunce se ovdje zaljubilo u oblake, u rijeke, u cvijeće, u macu kad rijema. Znate li što znači drijemati? Sigurno znate. Drijemati znači spavati, onako lagano. Spavati da vas možda može probuditi nekav, nekakav malo jači zvuk. U kozicu kad mekeće je naše sunce ovdje zaljubljeno. Zatim u jablane, u krovove, u njive, u koralje. U sve što raste, u sve što leti, u laste i u leptire. A ono što je najvažnije i ono što se možda nama najviše sviđa jest da je naše sunce zaljubljeno u ljude. Što biste, kako biste vi opisali to da je sunce zaljubljeno u ljude? Pa meni se čini da je sunce zaljubljeno u ljude zato što nam pruža svoje tople zrake, grije nas, nekako razvedruje cijeli dan i odmah se osjećamo dobro kad je sunce na nebu. Pokušat ćemo sada u ovoj našoj pjesmi prepoznati riječi koje se rimuju. To je jako lako. Na primjer, evo ovdje u ovome stihu imamo čudo, ludo, je li tako? Koga? Svakoga. Zatim ovdje prepoznajemo neće, se rimuje sa cvijeće. Jeste li još negdje prepoznali možda neku rimu? Evo ja ovdje uočavam raste, laste. Ima jako puno rime. Ja nisam sad svu rimu iz ove pjesme izdvojila, ali vi to svakako možete napraviti i ako želite napisati u svoje bilježnice. A idemo sada vidjeti koje se riječi unutar ove pjesme ponavljaju. Jeste li primijetili da se na primjer ovdje ponavlja rečenica a u koga? I onda još jednom a u koga? Na taj način se naglašava ovo postavljeno pitanje. Zatim uvijek se ovdje u ovome dijelu ponavlja jedna riječ, odnosno jedno slovo. Koje je to? Sigurno uočavate da se radi o u. Pa ovdje imamo u oblake, rijeke, u cvijeće, u macu, u kozicu, u koralje, u laste. Znači primijetili smo da ova pjesma ima dosta rime, ali isto tako ima dosta riječi koje se ponavljaju. Vi ćete sada otvoriti svoje bilježnice, pa ćemo onda zapisati ono najvažnije što smo danas naučili i što smo odredili unutar ove pjesme. Napisat ćete Zaljubljeno sunce. Zaljubljeno sunce je naravno naslov ove naše pjesme, to ste već zapamtili. A jeste li zapamtili kako se zove pjesnikinja koja je napisala ovu pjesmu? Vera Zemunić. Njezino ime ćete napisati odmah ispod naslova pjesme. Jeste li primijetili da se u ovoj pjesmi izmjenjuje ritam, odnosno da se na jedan određeni način taj ritam stvara unutar pjesme? Nismo bez veze izdvajali rimu, odnosno srok. To je nešto što nam pomaže da bi se unutar pjesme ostvario određeni ritam. Tako smo primijetili da unutar pjesme imamo rimu čudo ludo, raste, laste. To možete također napisati u svoje bilježnice. Također primijetili smo da se taj ritam ostvaruje i nabrajanjem. Primijetili smo također da se jako puno toga nabraja unutar ove pjesme. Pa evo, ovdje možemo izdvojiti u jablane, u krovove, u njive. Vi naravno možete napisati još neke druge riječi koje nam pokazuju da se nešto unutar pjesme nabraja. Također ritam pjesme možemo postići ponavljanjem i duljinom riječi i stihova. Što ste ono uočili na samome početku ove naše pjesme? Ja sam ponovila jednu rečenicu koju smo mogli vidjeti da se dva puta ponavlja unutar pjesme. Koja je to bila rečenica? Ona na samome početku. A u koga? Pa onda opet. A u koga? Jeste li vidjeli to? Ako ste sad ovo napisali i ako ste razumjeli ovo što sam vam objasnila, sad ćemo još jednom ponoviti ono o čemu sam vam sad govorila. Znači ono što nam je važno o ritmu pjesme. Ponovimo znači još jednom što je to što odlikuje ovu našu pjesmu. Naravno to je ritam pjesme. Možete vidjeti da pjesnički ritam nastaje ponavljanjem riječi i stihova, njihovom duljinom, nabrajanjem ili rimom koju pjesnik koristi kako bi stvorio svoju pjesmu, odnosno kako bismo ovdje mogli uočiti jedan pjesnički ritam. Ako vam je ovo bio nekakav nepoznati pojam, onda je ovo prava prilika da nešto novo naučite, a ako ste to već znali, onda je to idealna prilika za ponavljanje.